smo sinoć još jedan problem, još jedna afera u bolnici Sveti Duh koja je pod gradom Zagrebu. Ministarstvo zdravstva čak poslalo priopćenje u kojem kaže da su upoznati sa strašnim uvjetima i rekli su da su obavijestili ravnateljicu, dakle da se ti problemi moraju što prije riješiti u suradnji sa gradom. Evo, kako vi gledate na te probleme, kako je moguće da su u toj bolnici takvi uvjeti i kako to grad planira riješiti? Dakle, ja ću napomenuti da su se u toj bolnici uvjeti u mnogim područjima poboljšavali zadnjih godinu i pol dana od kad je nova uprava, da je situacija naslijeđeno teška i da je apsolutno neprimjereno od Ministarstva zdravstva koje ima situacije koje ukazuju na potpuni raspad zdravstvenog sustava u cijeloj zemlji se ograđivati od bolnice koja je i u sustavu Ministarstva zdravstva. Način financiranja naših bolnica je neadekvatan. Model koji imamo je neadekvatan. I sve naše bolnice krpaju da bi osigurale minimalne infrastrukturne uvjete. I to nije održiva situacija. To nije održiva situacija u Sisku, to nije održiva situacija u Zagrebu, to nije održiva situacija u Splitu, to nije održiva situacija nigdje. Ono što mi možemo reći jest da nam je apsolutni prioritet, i to smo pokazali, da se unaprijeđuju kvaliteta usluge koja tamo je. Međutim, ne možemo to napraviti čarobnim štapićem u kratkom periodu, a bez da Ministarstvo zdravstva za situaciju u bolnicama također snosi jedan dio odgovornosti. Bez obzira jesu li one državne, jesu li one lokalne, one su u sustavu Ministarstva zdravstva. I posljedice zdravstvene politike, kakvu imamo već 20 godina, se jednako odražavaju i na državne bolnice, i na lokalne bolnice, i na županijske bolnice. I gdje god taknete, vidite da imamo sve gore stanje. I kažem, uprava se trudi da napravi sve što je u njihovoj moći sa njihovim budžetom i zaista one stvari koje su se mogle odmah riješiti su odmah riješili, ali neke traže vremena. Infrastruktura traži vremena, nažalost. Dakle, nabava nove opreme, infrastrukturni zahvati koji se rade, koji su svi, neki su već u pogonu, neki su u planu, to jednostavno se ne može riješiti u godinu dana. To i vi sami znate i pretpostavljam da ste svjesni. Hvala.